Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, u Zaprešiću smo išli pogledati kako su obnovili osnovnu školu Antuna Augustinčića koja je bila oštećena v potresu kada je bil krajem prosinca. U Zaboku smo se pospominjali s gradonačelnikom Ivanom Hanžikom o 2020. i o planovima za 2021. leto v gradu Zaboku. Budite s nami, lučite nas. Uz velik broj oštećenja na stambenim objektima u Zaprešiću i Zaprešićka osnovna škola Antuna Augustinčića pretrpjela je značajnu materijalnu štetu nakon potresa krajem prosinca. Znači, evo, kad se desilo to što se desilo, svi znamo taj potres koji je gotovo narušio, nije narušio statički, ali je napravio veliki nered u našoj školi. Znači, odmah nakon prvog nekakvog briefinga, pregleda situacije, stanja, u dogovoru sa nadzornim inženjerima, sa strukom, sa statičarima, sa predstavnicima investitora gradom, znači, smo krenuli prvo na čišćenje, a nakon toga na sanaciju. Znači, obzirom da je cilj da se što prije škola obnovi, da se dovede u stanje da mogu djeca se vratiti u školske klupe, znači, uključili smo sve svoje raspoložive ljude, znači, radili smo subotama, nedeljama, popodnevnim smjenama i angažirali smo dovoljan broj ljudi, domaćih tu naših kooperanata, podizvođača, svi su porijekom iz Zaprešića, odnosno svi imaju prebivalište u Zaprešiću kao firme i zahvaljujem im na angažmanu, što nikome odbio nije, koga sam god zamolio, da nam se priključi sanaciji škole, svi su došli i svi su dali maksimum što su mogli. Zahvaljujući njima i naravno našoj organizaciji i investitoru i svima vama, škola je spremna za nastavu. Još je danas i sutra završno čišćenje od strane službe koju smo isto angažirali, znači teta čistačica koje se isto zahvaljujem jer isto rade dan i noć, tako da se u ponedjeljak može odvijeti nastava. Bilo je najviše štete na pregradnim zidovima. Mi smo te zidove sanirali, znači učvrstili na način da smo sa geomrežom i sa novom tehnologijom koja isključivo se koristi za sanaciju takvih zidova od potresa, znači zaštitili, obukli u knauf. Sanitarije koje su se porušile, znači smo zamijenili, sagradili nove zidove, postavili pločice. Znači škola je sigurna i nema opće brige da djeca ne bi mogla biti boraviti u njoj. Ne? Koliko god mi je u početku izgledalo nemoguće da se može tako brzo napraviti sanacija koja je bila potrebna nakon potresa, evo, dokazali su mi suprotno i zapravo sam jako vesela da naša djeca se već u ponedjeljak, 1.2. mogu vratiti u svoje školske klupe, u svoje učionice sa svojim učiteljicama i nadam se da će se vratiti apsolutno svi, da ova škola napokon bude ono što je, a to je škola puna đaka. Mi smo u jednom vrlo kratkom roku odradili blic pregled, detaljni pregled zgrade, utvrdili da nije konstruktivno stradala i sa ponedjeljkom 1. veljače ovi prostori će biti otvoreni za učenike sigurno od 1. do 4. razreda, to znači da se učenici vraćaju u svoju školu iz škole Ljudevita Gaja, a od 5. do 8. hoće li krenuti od ponedjeljka, znaćemo sutra, jer ćemo se usklađivati sa odlukom Zagrebačke županije kao osnivača svojih škola. Eto, vjerujem da će u ovom novo obnovljenim prostorima, koji su sada i bolji no što su bili, rekao bih, učenici se ugodno osjećati kao i nastavnici. Ono što je danas najvažnije reći, da je ova naša osnovna škola Antuna Augustinčića spremna od sljedećeg tjedna za nastavu. Nakon što je škola u potresu dobila zelenu naljepnicu sa određenim preporukama što napraviti, dakle nije statički ugrožena, promptno smo u skladu sa zakonom u hitnim situacijama angažirali obrt Mihaliček kako bi krenuo sanaciji i kako bi u što je moguće kraćem vremenu školu doveo u stanje, kao što se i može vidjeti i na fotografijama, ovdje iza vas, apsolutno upotrebljivosti i saniranosti. K tome, jasno, riješili smo i pitanje tople vode u, dakle, svim sanitarnim čvorovima, te omogućili početak školske nastave za nekoliko dana. Ja još jednom zahvaljujem obrtu Mihaliček, što je zaista
promptno reagirao, što je ovaj posao napravio brzo, ali ne na uštrb kvalitete. Dakle, radilo se i prva i druga smjena i vikendom i na neki način pokazao i dokazao da je ono što danas radi u školu, to je ova naša velika sportska dvorana, imamo kvalitetnog građevinara koji je spreman, ima snage i kvalitetu upravo i upusti se u ovakve izazove. Za razliku od nekih drugih sredina i raznih problema, ponosan sam što smo zaista promptno reagirali, što smo promptno donijeli procjenu stanja, što smo promptno angažirali tvrtku i što je danas škola spremna za funkcioniranje. Ne sumnjam da će nastavak radova na dvorani, a koja je jedan od objekata koja je po svom sustavu i po onome što pruža, a osim sportskih dakle, sadržaja, dakle fotonaponsku elektranu na njezinom krovu, koja će kako zagrijavati prostor škole i dvorane, ali tako i snabdijevati električnom energijom, a isto tako višak energije prodavati HEP-u, govorimo o opredjeljenju dakle, ovog grada u razvoju obrazovanja, ali i u rješenje koje su zelena, učinkovita, energetski prihvatljiva i to je naše trajno opredjeljenje. Početak je 2021. godine. Gradonačelniče, možda mali jedan osvrt na 2020. Što je napravljeno u Zaboku? Kakva je situacija? Pa, da nije bilo COVID-a, odnosno da nema COVID-a, moramo reći i u sadašnjem vremenu, mogli bismo reći da je bila odlična godina u svakom pogledu, gospodarski uspješna, razvojno isto tako uspješna jer su realizirani projekti koji su sukladno planu započeti u prošloj godini, a istovremeno uspješno su realizirane prijave za projekte preko fondova Europske unije. Uz to, neovisno o koroni, aktivnosti svih institucija i tijela koje spadaju ingerenciju grada Zaboka, ali isto tako i u gospodarstvu, ostvarili su izvrsne rezultate, tako da mogu reći, osim COVID-a i potresa u proljeće, koji nas je potresao u Zagorju kao i Zagrebu, da je bila uspješna godina. Znamo da je bilo dosta problema jer su se gradile dvije izuzetno važne prometnice. Činjenica je da, nažalost, uvijek kad se nešto gradi, jedan drugi dio života mora pretrpiti nešto. U Zaboku se, na sreću i na žalost, na sreću da se prišlo realizaciji tih investicija, ali na žalost da su se dogodile istovremeno. Krenula je modernizacija i uređenje D1 ili ti kod nas prilaza doktora Franje Tuđmana kao sastavnog dijela državne ceste bivše Zagorske magistrale. I elektrifikacija i modernizacija željezničke pruge i uređaja opreme na potezu od Zaprešića do Zaboka. Takve dvije investicije koje zapravo, bez obzira na cestogradnju koja je vezana za brzu cestu ili autocestu, ali za Zabok izuzetno značajna gospodarsko i sigurnosno u prometnom smislu, prometnica koja je, evo, ovih dana se završava, bila uz to što je žila kucavica za jedan dobar dio Zagorja, istovremeno bila jedna od najugroženijih dionica državne ceste u smislu sigurnosti prometa. Što se željeznice tiče, tu moram reći da smo uglavnom imali uspješnu suradnju i sa izvođačima, i sa nadzorom, i sa predstavnicima HŽ-a infrastrukture, tako da možemo reći da u 2021. kad bude otvorenje, moći ćemo svi reći da smo odradili jedan povijesno važan i za razvoj Zagorja i Zaboka projekat. Da li se možda zna kako bude rješenje jednog od, možemo reći, najkritičnijeg raskršća u Zaboku, to je ovo kod crvene zgrade, kod prijelaza pruge u Zift. Da li možda postoji rješenje već gotovo ili je još uvijek u razvoju?
Detalji projekta su u završnoj fazi sa svim onim primjedbama i zahtjevima koje smo mi imali, ali evo mogu sad i ekskluzivno reći da smo i pred rješenjem drugog velikog problema. Izvjesno je rješavanje drugog velikog problema, to je prolaz kroz obrtničkog doma. Neću u detalje ulaziti, da ne velim hop prije nego skočim pregrabe. Što se tiče samih planova za 2021. godinu, imali nešto novog, nešto što se planira? Pa evo, u ovom trenutku mogu reći da je završio natječaj za regenerator. U završnoj fazi je analiza troškovnika i pristiglih ponuda sa svim mogućim kontrolama da ne bi bilo kakvih grešaka. I nakon što to bude završeno, nakon što konzultanti stručni proanaliziraju, u roku od par dana bit će objavljen izvođač za te radove. U toku je, znači to je investicija od 34 miliona kuna, u toku je natječaj otvoren za brzo, to je pješačko-biciklistička staza centar Zaboka, centar Oroslavija, i sljedećeg tjedna taj natječaj završava ako ne bi bilo nekih upita, i isto tako možemo očekivati da u rano proljeće krenu radovi. To su veliki zahvati, dok je čitav niz drugih investicionih zahvata. Evo, usput isto tako svježa vijest, danas ili sutra dolaze sprave koje smo osigurali preko Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo za rekreator, u tom parku će biti sprave za vježbanje na otvorenom. Možda za kraj, izborna godina, jel se planirate dalje kandidirati još jedan mandat? Pa ovako, otvoreno je to pitanje, vidjet ću da li potencijalni kandidati nude dalji razvoj i perspektivu grada Zaboka. Zutra ujutro bude temperatura oko 2 stupnja Celzijusa. Uz lijepi dan u kojem budu razdoblja oblaka i sunca, temperatura bude došla prek do 11 stupnjeva Celzijusa, a puhal bude lagani južni veter. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedate ili bi šteli da neke dojdem snimiti, lijepo bi prosil kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako morate znati da će neke organizirate, a poziva ne pošljete, nemrete nas niti očekivati. A će poziv dobimo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutro u 3:15 i lučite nas! U očima moj.